Domaćim temama vraćamo se u nastavku. Kiša i snježne padavine doprinijeli su smanjenju zagađenja zraka u Sarajevu. Sarajlije napokon lakše dišu. Proteklih dana zrak u glavnom BiH gradu bio je vrlo nezdrav, a u decembru je Sarajevo bilo na vrhu svih listi zagađenosti. Ovaj problem posebno je izražen u zimskom periodu. Građani Sarajeva posljednje dvije sedmice teško dišu. Svake godine u zimskom periodu ovaj problem je izraženiji, a situacija teža. Najugroženija kategorija jesu penzioneri kojima ovaj zrak znatno otežava njihovo zdravstveno stanje. Dobro podnosim. Podnosila sam i 62. kad se ništa nije vidjelo. Zavod za javno zdravstvo, bivši regionalno, uvijek kontrolisao zrak u Sarajevu. Od 60. neke godine, možda i ranije. I uvijek je bila zagađenost i bila magla. Jeste, grozno je, grozno, ali šta ćemo, kako moramo, tako ćemo. Ja sad za sad dobar podnosim, zdrav sam kod drijen, tako da nemam problema nikakvih, a hoće li se ikad očistiti, ne znam. Građani Sarajeva znaju da je zrak opasan, a ljekari godinama bezuspješno upozoravaju da zagađenje prouzrokuje velike zdravstvene probleme. Pored ove maske koju mi nosimo, zaista maska je neophodna, neophodna i ovdje sad ima trostruko zračenje. Značenje ima znači za aerozagađenje, ima za te solubilne, ima znači za koronavirus, a ima i za druge viruse. Drugi mehanizam koji je tu vrlo znači važan jeste da mi znači izbjegnemo tu sredinu gdje se nalazimo, da možda negdje odemo na čist zrak. Zrak je i vidljivo zagađen. Najnovija mjerenja pokazuju da je Sarajevo uvijek u vrhu zagađenih gradova na svijetu. Kotlina, loženje i automobili glavni su zagađivači. Upozorenja su jasna, ali godinama unazad niko ništa ne poduzima. Krivci su naše vlasti, godine prolaze, svake godine ova doba imamo istu priču, a od vlasti ne čujemo ništa. Po Sarajevu se i dalje zagađuje kako ko stigne, planiraju se nove visoke zgrade. Jednostavno, naše političke elite ovaj problem uopće ne interesuju. I to je korijen svih problema. Iz Federalnog ministarstva okoliša i turizma kažu da su kantoni nadležni i dužni za izradu i provođenje interventnih planova u slučajevima prekomjerne zagađenosti zraka. Tvrde, tri kantona koja se suočavaju sa problemom zagađenosti imaju svoje interventne planove, ali ih treba revidirati. Prije godinu dana mi smo donijeli, ili čak i dvije, pravilnik da se uspostavi indeks kvalitete zraka. To su naravno taj indeks i proračun tog indeksa zasnovan je na naučnim metodama koje su uspostavili ljudi iz javnog zdravstva i iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Ministrica je pozdravila i odluku vlade kantona Sarajevo da se od sljedeće godine zabrani upotreba uglja u privatnim kućama, odnosno da pomogne građanima da pređu na korištenje boljih energenata. Dok se odluka ne primjeni, građani su prepušteni sami sebi.